triatlonac, Ajmo reći da. Ajmo reći da. Što je uopće triatlon? Od čega se on sastoji? A triatlon sastoji od ono, tri različite discipline. Plivanje. Najčešće prvo ide plivanje. Ako imaš, imaš jedne discipline što imaju trčanje, plivanje, biatlon, pa se izmjenjuje, ali to su kratke distance. Ali zašto ide prvo plivanje? Prije aerobima, pošto me zanimaju dugi triatloni, jer je rizik nekog poslije 180 km bicikla i maratona staviti ga u vodu. Da. kao prvo vruće, može se desiti ono, Bogisno. da, te stvari, Zna, tako da uvijek kreće prvo s plivanjem, kreće onda sa biciklom, druga disciplina je bicikla, sa različitim pravilima nego u drugim, ajmo reći, vrstama, ajmo reći Tour de France i biciklizam, taj cestovni biciklizam su drugačije malo pravila i trčanje tim no, maritom. Pa pravila su ti da nema, nema, nema draftanja, ne smiješ doći trenutno pravilo je 10 metara iza nekog jer te onda odprovjetra otpor vjetra ti on smanjuje i tebi je puno lakše ko što Tour de France ekipno se iz... e, znači pomažu si jedan drugom znači ovdje nema toga zato vidiš da su bicikle puno drugačije za triatlon jer su aerodinamične, nemaju onaj uci pravila znači smiju biti lakše od 8 kila, mislim 7.9 koliko je na uci pravila, nisam siguran i izgleda ono šta je ovo šta je bicikla, imaju, ako, ako na primjer se ne vozi negdje gdje je jaki vjetar vidiš one pune felge od pune kotače, kužiš da ja ti sve, sve manje više aerodinamika. Da nema draftanja, to je malo, ono, ajmo reći, i dobro i loše. Ajmo reći dobro je zato što bi onda jaki biciklisti ono, raznili sve, jer bi se malo šlepali, a ne bi bilo teško i onda otiđu. A i dobre strane što se loši biciklisti ne mogu šlepati za, za brzima. To je isto dobro, naš. A loše je zato što teško je pratiti ta pravila, sad ti moraš voziti, na primjer, ne znam, bio je, bilo je Half Ironman bio u Puli, sad ti voziš ono po Istri, naš. I sad motor ti vozi, sad on treba gledati da ti 10 metra iza njega i dobiš kaznu, naš. A pazi, ako želiš nekog prestići, ja mislim da imaš, sad ću možda i pogrešiti, oko 30 sekundi da ga prestigneš. Znači nije ti, znaš ono, jer nije lako prestići nekog, bliži, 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 više, ako ti prođe 3 sekundi, negdje te zaustavi, na kraju dobiš kaznu. To, to je razlika. Ono, da. Da, da, ne, znači ne, nema, ne smiješ draft, ne, ne smiješ, ne smeš koristit uh, zaklon koji od nikoga. I imaš određeno vrijeme za koga prestigneš, sad to je teško pratit, znaš. Jer mi je, meni je brat bio na half Ironmanu u Puli i on je rekao, mislim, nik se ne drži pravila. Znaš, ono, vjerojatno ovi odu prvih 50 koji se ne tječu za ono, za nagradu, da, da. za novčanu nagradu, njih se malo prati, ovo ostalo ti ono, znaš. I on je onda, ajmo reć', bio ljut, znaš, ono, za njim idu, oni dorvi ciklist, lošo u plivanju, katastrofa <laughs> ali ono, ajmo reći to, to ti je neka najveća razlika. Maraton se trči normalno, Najčeš, najčešće ti je poravno, najčešće si i se i triatlon su, su poravno, nema ono, imaš, imaš primjer, ne znam u kopru zna biti što je dosta uzbrdno i nije to wow uzbrdno i ali je dosta, to je triatlon. To je. da, to je triatlon. Dobro, a što od opreme bi trebao neko imati, ono, ako se želi baviti? E da, da triatlon. Da, to je, to je, to je ono... Jer kažu da je ono jedan od skupljih sporta. Pa na što to je, ja mislim, ono, na najveći problem da bi se neko bavio. Ne znam sad da li u klubovima raznim ti nude da, da koristiš pa naš ono posuđuješ, ali ono, treba ti bicikla koju, ajmo reći, polovnu možeš naš do desetak. Ne da je specifično za triatlon, ali da je možeš, da je možeš adaptira za triatlon. Ne znam, dođeš one aerobarove, možda jednu običnu biciklu. Može se, može se sve to napraviti, ali ti treba tišću 1000 eura, 1200 eura, ajmo reći za biciklu, i onda ti ono, našo ono, kad iš kupi biciklu, kupiš cestvenu biciklu ili za triatlon, ne dobiš pedale, nikad kupiš pedale koje su 1000 To je iz iskustva. Da, ne dobi, da, platiš 5-6 tisuća eura biciklu, ne dobiš pedale, sic ti je... Seats ne mora znači što je skuplji da je bolji, to ti je sic ono hit or miss, kužiš. probaš pa te za sedam dana žulja pa je taj sit bio 700 pa sad ti pokušaš prodaš pa prodat pa kupiš novi od 1000, sic je isto ono čudan i moraš ove cipele, SBD cipele koje se utaknu u pedale da možeš gurat i vuč. Znači nisu klasične pedale da ti ide normalna apatika nego imaš da imaš klip i onda da možeš gurati i vučeš pa si uvijek si ono jači si jer imaš veći opse pokreta pod opterećenjem, i kaciga, 500-600 kuna, može se sve naći polovno, ali veličine ti tu igra, znaš ono bicikla, može se naći povoljno, ali da li ti paše veličina, znaš ono, uh, za pliva, znači nešto za mjerenje, neki sat, ne treba biti najskuplji, treba biti da može pod vodu, da može mjeriti, ajmo reći ako želiš, nije ni, nije ni potrebno mjeriti, ako baš ne želiš, ali neka objektivna mjera ti treba u treningu, naš. ja većinom radim s, po subjektivnom opterećenju, ali nešto objektivno imam, znaš, kad trčim, vidim koliko sam uspona napravio metar znaš, ne gledam koliko mi je otkucaj srca, to me iskreno ne interesira, osim u situaciji kad mi je cilj raditi trening aerobne zone, znaš. Samo te dvije situacije mijenjam mi. ja. Šta kažu, da li, na primjer, za triatlone, da li je bolje trenirati po principu da pratiš vrijeme ili da pratiš udaljenost? Znaš šta, a, ako se specificiraš za triatlon, za Ironman, ako si, aj, imaš različ, ako si početnik, po meni brzina trčanja i to ti za početak nije bitno. Naš, ono, u volumenu rađe gledaš, gledaš, vrijeme koje je prošlo. Ako se baviš trailom, meni je trail specifično vremenski. Znači, mene kad neko pitaš kako šta trčiš na slijem, ja kažem trčim četiri sata. Negdje sam četiri sata, naš. Jer je vrijeme provedeno na nogama ti je bitnije nego da li si ti prešao 17 ili 19, naš. Nije to tolika razlika u triatlonu je malo ono, jel trčiš po ravnom, pa je taj tempo dosta bitan, znaš ti kad ješ trčat trail, to je najčešće u šumi, najčešće se ne trče uzvrdice, osim onih profesionalaca koji isto ne trče baš ono velike ono nagibe, ali najčešće je ti uzvrdice ono power hajkanje, brzo hodanje sa štapovima, i trčanje ti je ravno i iza dolje. I plus okrepne stanice, znaš nije to ono trčanje 100 km bez prestanka. Te utrke su poravno. Sad nedavno je bio prijatelj 100 km poravno trčao, ja mislim da je dužina staze bila 2 km. Znači gore dole. Gore dole, gore dole. Ispod deset sati uspio trčati. To je, to je, to je men, ono, mental game, kužiš. Ovaj uh, da šta si pitao, meni, je, meni je bitnije vrijeme provio na nogama. Naravno da imaš treninge gdje ti je bitno jedno, neke visoko intenzivne ili intervale ili šta, šta god si ti izabro da će on raditi šta god mu fali, ajmo tom sportašu ili rekreativcu, a za duga trčanja meni je vrijeme najbitnije. Dobro, evo, ja sad, na primjer, kažem, želim se baviti triatlonom. Od čega bi ja trebao krenuti? Po meni, ovisi uh, ovi su tvoj pozadini, naravno. Da li si ikad vozio biciklu, da li si ikad plivo, da li znaš plivat, jer si trčao. Najčešće ljudi su tu i tamo trčali. To je nepravilno. <laughs> ok, a tu isto ima, znaš ono, šta je, šta, je nepravilno trčanje, znaš ono. Imaš ono, meni je Dora poslovica, od, sad ne poslovica, ali rekao od Bruce Lee, on ti je rekao, kad si početnik, kick is a kick, udarac je udarac, kad si ono jako dobar u nečemu, kick je puno više, znaš ono, kako, di, tehnika, taktika, kad si ono, kad si master u nečemu, kad si ono vrhnoski, onda je kick is a kick. I dalje, jer ti je to ono, ko što smo rekli, kod nogometaša, automatizam, naš. Znači, ovaj srednji dio je ono, di ti gledaš, ti šta i kako, kad postaneš u nečem iskusan i dalje ti to ono, automatizmom ideš. Imaš ti primjer ono pravilno trčanje, imaš ti primjera koji heel strajkaju, maratonci, pobjednici maratona, rekorderi, imaš koji forfull strajkaju na prste. U maratonu najčešće ne, ne forfull na prste, najčešće to ili midfull strajk ili heelfull strike, što nije loše na petu. Nije se pokazalo da ima više ozljeda u tome. Većina, ja mislim, ima jedan dobar na YouTube video gdje je stavio ono high speed kameru i kad su na, ja mislim, na 30 nekom kilometru maratonci trčali, svi heel strajkaju. Većina, pogotovo kad su umorni, naš. ovisi o brzini, ono, čoge, ne heel strike, no. ali, ali odmah pored njega drugi je heel strike, kužiš, tako da pravilno trčanje im, imaš ono principe koji u dizanju utega. Znaš ono, deadlift, znaš principe, ali onda ideš gledati milion Ljudi diže puno kila sa drugačije rade, znaš ono, kolike su ti poluge, gdje se dobro sjećaš, imaš sve te stvari, imaš Pit Rabiš koji diže sa, savinutim leđima, cijeli život, nimo ništa, nikad nije bilo ništa, ozlijedio rame, znaš onako, tako da ono, i može se adaptirati, naravno da na, nije rekreativcu preporuka, ej, savi leđa, na primjer, ili ono, trči po petama, ima tu neke naše, ono, ajmo reći, principe, ali ono, šta je pravilno trčanje, da. Ali ono što sam me pitao, najčešće plivanje je problem. I meni. Užas. Znači, plivanje je nešto najteže, pogotovo ako si ono, malo više miše mase imaš, i ono, ajmo reći, loše raspoređenje za plivanje u nogama, ne odgovara ti plivanje. I ja bi prvo, ako neko želi se ono krenut baviti, na plivanju i opet ako ono ne platiš nekog ili ne uzmeš trenera isto što naučiti pa sad reš kako znači ko što se mi pita šta ti bitnije vrijeme ili distanca za početak sam budi u vodi naš znači, ono da te ne uhvati panika jel možeš držati dah onda da te ne uhvati panika naš znači, jel možeš znači samo se adaptira na vodu dovoljno za početak naš znači, ono onda Počin gledati YouTube, manje više možeš, ja sam sam naučio neke stvari, znači nisam za trenera plivanja, ako ima prijatelja koji je, Va, ono, vaterpolo, nije baš plivač i jedan drugi što mu je sestra moja ja mislim, prvakinja Hrvatske u triatlonu. Znaš, nešto viš, nešto pričaš, YouTube učiš sam. Ali u plivanju ti najbitnije, budi u vodi. Jer šta se najče, najčešće šta se desi, ljudi krenu plivat, ono, slobodni stil, ne dišu dovoljno, nego nisi umar naš znaš, lagano dišeš. Nakrčaš se s CO2 za tri dužine, uhvatiš se za one ruba zena i ne znaš di si, ono, ne možeš doći sebi. Jer doslovno si krcat kisikom, a ono, plovnost i ne osjećaš da bi ti trebao disat naglo, jer nemaš potrebu. U trčanju ti je cilj ono, ne, šta ćeš disat u marace dok trčiš lagano. Koji u plivanju je malo obrnuta, naš. Jer trebaš uvijek ispustiti sav zrak i uzeti puno zraka. Da ispustiš sav CO2 da, na ono, da se ne, ne stvaraš ne u sebi pluć, e, da se ne build up uh, CO2 u tebi. Tako da bi ja rekao ono, samo kreni u vodu. Znaš ono, makar to izgledalo katastrofa koji trčanje. Za početak meni prvo kreni trčat i ja bi te prvo pitao kako si se osjećao, koliko si pretrčao, jer te boli šta, znaš onako. Onda onako, ok, ajmo se naći da vidim kako trčiš, znaš, da im ja kako to izgleda, da im da li pitanje baš ono neke kondicije ili ono doslovno trčiš ne savijaš koljena i ono kukovi doviđenja, znaš. I po meni je samo bitno krenut, niski intenzitet, to je to, ne treba po meni previše komplicirati. Kasnije će se zakomplicirati, sigurno. Ali za početak, nađi si kad imaš vremena i kreni. Bicikla, druga stvar, najteže treba je trebati bicikl. To je po meni ono, najteže i treba, bicikla je po meni najteže ako si ikad trenio krositi ili bilo šta zanimljivo, bicikla je sve osim toga. Pogotovo što većinu, ja, ve, ja nikad skoro nisam radio trening vani. Doma trenažeri, trening, znači doma si ne mičeš se, gledaš u laptop kako ti ovisi koju aplikacije koriš kako ti idu intervali i graf i pedaliraš i umireš ventilator pušu u tebe i to je sve što radiš sad to je ono, znaš ono, da li ti se to da raditi? i većina profesionalaca ti rijetko kad treniraju vani većina to doma trenažeri i peglaj to je ono, ajmo reći, to je s teže strane, znaš treba, nećeš biti puno ono ovisano o ljudima, o društvu, znaš zabava zabavati biti najbitnije, naš.